Dobar vam dan, dragi gledatelji. Pozdravljamo vas još jednom u programu Libertas televizije. Danas ćemo razgovarati o početku školske godine, ali na jedan drugačiji način, ne samo kroz samo školstvo i kakve knjige, torbe i sve ono što nam je potrebno kako bi djeca imale sve potrebne materijale za krenut u prvi dan škole ili treći ili peti ili nakon polugodišta. Danas ćemo razgovarati sa profesoricom doktoricom Gordanom Buljam Flander, inače ravnateljicom Poliklinike za zaštitu djece i mladih grada Zagreba. Prvo vam dobar dan i dobro vam ponovno došli u studiju Libertas televizije. Dobar dan, hvala na pozivu. Počinje nam škola. Dakle, ono što je zasigurno već do sada i nekako se uvijek proteže tema kako prvašići doživljavaju prvi dan škole. Naravno, na početku ćemo se ukratko dotaknuti i te teme, ali ićemo nekako gradacijski, nakon četvrtog ide se u peti, nakon osmog ide se u prvi srednji, a onda već za fakultet, ne znam koliko je bitno, ljudi su već rekli bi odrasli, iako nije ni to točno. Evo, vam reći za sami početak, evo, što je dobra informacija, u Dubrovniku je veliki porast upisane djece u prvi razred osnovne škole nakon već nekog dužeg niza godina, napokon imamo jednu gradaciju prema gore. Je li djeci to veliki stres? Da li prvašići smatraju da je početak škole nešto loše ili novo? Kako ih pripremamo za to? Pa upravo o tome kako ih pripremamo za to ovisi hoće li im biti ili im neće biti stres. Danas roditelji već znaju da djeci ne trebaju govoriti a vidjet ćeš ti kad kreneš u školu, pa tebe će škola dovesti u red. Dakle, ako djecu plašimo školom, naravno da će se onda oni škole i plašiti. Ono što je također je važno da znamo da priprema za školu nije nešto što ćemo raditi tjedan dana pred školu, niti mjesec dana pred školu. Priprema za školu zapravo traje od samog rođenja djeteta, jer ovisno o tome kakav kontakt uspostavimo s djetetom, kakvu komunikaciju imamo s djetetom, koliko smo bliski s djetetom, o tome će isto ovisiti kako će se dijete naviknuti na školu. Naime, ako mi kao roditelji od samog rođenja djeci šaljemo poruke tu sam za tebe kad me budeš trebao ili trebala, svijet je sigurno mjesto kojemu se možeš obratiti kad ti nešto treba, onda će to dijete biti samopouzdanje, imat će bolju sliku o sebi i manje će se bojati škole i neke nove situacije. Jer polazak u školu nije zapravo nešto što se tiče samo tog djeteta, tiče se cijele obitelji. Kao kad idemo na put, mi se svi pakiramo, svi idemo na put. Tako da zapravo cijela obitelj u tome sudjeluje i treba sudjelovati, to ne na način kao da je to nešto što je djetetu stresogeno ili nešto što će dijete dovesti u red, nego da je to nešto novo, interesantno, čemu se svi veselimo. Djetetu treba pokazati da je to nešto što će njemu biti interesantno, gdje će steći nove prijatelje. Ali, kažem, ako ima bazu, dobru bazu, ako vjeruje da smo mi kao roditelji tu za njega i ako mu nešto ne bude dobro i da nam se može obratiti, djetetu će biti puno lakše. Je li potrebno, to se dosta sada može iščitavati, kad dijete, neću sad reći sad prvi tjedan škole i tako, nego bio je sad jedan završetak tog radnog dana što nama, što njima u školi. Je li loše ih pitati odmah kad ih pokupimo u školi kako je bilo, što je danas bilo? Ili da pričeka se nekako, barem sad, dva, dok dijete samo ne izrazi potrebu da reče? To je sjajno pitanje jer ja radim dugo s djecom i s roditeljima. Kad pitam roditelje što je prvo što pitate dijete kad dođe iz škole, pogađate da uvijek pitaju što je bilo u školi. I dijete obično odgovori ništa. Mm-hmm. Što ste učili? Ništa. Tako da zapravo i pitanje je bez veze i odgovor je bez veze. Ja uvijek savjetujem roditelje, pitajte dijete kako si. Ako pitate dijete kako si, onda ćete čuti i što je bilo u školi. Dakle, ako ga pitamo kako si, pokazujemo mu da nam je stalo do djeteta, da nam je stalo upravo do njega, a ne do toga je li dobilo dobru ocjenu, je li ono dobro u školi. Jer puno djece, ja sam stvarno s puno djece radila, puno djece mi je reklo, moje mami i tati je važno samo kakva mi je ocjena, a nije im važno kako je meni u mojoj duši. Dakle, jako je važno da djetetu pokažemo da nas zanima ono, upravo ono, da nas zanima i s kime se družilo u školi, je li nešto lijepo doživjelo, kako se osjećalo dijete dok se s nekim igralo ili nije igralo ili dok mi je neko dijete drugo nešto reklo. I opet se vraćam na ono što sam prije rekla, ovisno o tome kakvu bazu stvorimo, emocionalnu bazu tom djetetu u početnim godinama, do prve tri godine. Nije bez veze kad kažemo prve tri su najvažnije. Jer zapravo ako smo mi djetetu emocionalno dostupni, već malom djetetu, kad pruži rukice da ga uzmemo, ako iz našeg lica iščitava da nam je važno, ako se dijete zrcali u našem licu, onda mu zapravo šaljemo poruku
ti si mi važan. A onda dijete misli i smatra, ok, mama i tata su tu kad ih ja trebam, emocionalno su dostupni, jel? Dakle, oni su tu kad ih ja trebam. Dakle, pružilo je rukice, mi smo ga uzeli. Nećemo se ponašati kao što su nama govorili naši stariji ljudi, nemoj ga uzeti na ruke, razmazit ćeš ga, ili naviknut će se na ruke, ili neka plače, neka jača pluća. Ako dijete plače malo, ono plače zbog nečega. Ako treba fizički kontakt, treba fizički kontakt. Dakle, šaljemo mu dvije poruke. Jedna je poruka, ja sam ti emocionalno dostupna, a druga je poruka, svijet je tu kad ga zatrebaš. I to dijete će i u vrtiću sklapati lakše prijateljstva, jer je svijet tu za mene kad ga budem trebala. U školi će lakše sklapati prijateljstva. Ako ima problem u školi, požalit će se učiteljici. Ako ima dobar kontakt takav s roditeljima, reći će roditeljima, a nama je jako važno da znamo što se događa s tim djetetom. I to je sve zapravo priprema za školu. Nije priprema za školu kupiti pisači stol, kupiti teke. Naravno, priprema je da s prijateljicama idemo kupovati zadaće, da idemo kupovati knjige. Ali je zapravo ova jedna dugoročna priprema prije samog polaska u školu vrlo, vrlo važna. Sad, nakon prvog, evo, drugog, trećeg, četvrtog, to nekako ide nastavak jedan logički, jel? I onda dolazi peti razred osnovne škole, da, koji je ponovno jedan novi stres kojeg možda roditelji zaboravljaju da smo imi to preživjeli. Novi predmeti u načelu, evo, i događa se možda čak i nova škola, zato što se da, negdje je samo od prvog do četvrtog, jel? Kako tome pristupat? Nekad se stvarno dogodi, da ne rečemo češće nego rijeđe, da djeca jednostavno počnu kao loši učit u tom petom osnovne. Nešto se dogodi. Da, to se često događa s djecom. Više razloga. Jedan je zaista ta tranzicija, možda je dijete promijenilo i sredinu, promijenilo školu, promijenilo prijatelje, promijenilo društvo. Dakle, nosi se sa puno promjena, a mi znamo da promjene, što više promjena, to nam je stresnije i nama odraslima, kamoli djeci koji nemaju mehanizme, razvijene mehanizme za sučeljavanje sa stresom. Dakle, to je jedan od razloga. Često zna biti razlog taj što zapravo dijete nije pripremljeno na jedan adekvatan način po sistemu, ok, što god dođe, svladavat ćemo. Nego opet mu govorimo, a vidjet ćeš ti kad ti dođe peti razred, nećeš više imati jednu učiteljicu. I nastavnici znaju, učitelji govoriti, lako vam je sad sa mnom, samo imate mene, kad dođete u peti razred vidjet ćete što će vam onda biti. Tako da dijete zapravo već dođe sa idejom da mu neće biti dobro. A svi znamo da postoji i u psihologiji takozvano samoispunjavajuće proročanstvo. Ako mislim da sam u nečemu loša, onda ću se tako i ponašati. Ja uvijek roditeljima kažem, nemojte nikad djetetu govoriti ti si zločest. Jer će dijete onda se tako i ponašati. Ako ja mislim da mi se ništa u životu dobro ne može dogoditi, u tom smislu ću se i u tom smjeru ću se i ponašati i to će mi se onda i dogoditi jer se tako ponašam. Dakle, jako je važno da djeci govorimo kad dođeš u peti razred, imat ćeš nove prijatelje, prijateljice ako ćeš preseliti u novu školu. Vidjeti koje su prednosti toga, ali svakako dati djeci priliku da kažu što ih muči, čega se boje, zbog čega brinu, da porazgovaramo s djecom unaprijed o tome što ih brine, da podijelimo možda i svoje iskustva, kako je meni bilo kad sam ja išla u peti razred. I da pokažem da je to u krajnjoj liniji neka normalna reakcija da me to brine. I mene je recimo brinulo, da kažem djetetu, i mene je brinulo kakav će mi doći nastavnik iz matematike jer mi ne ide matematika. Dakle, podijeliti neka svoja iskustva i dati djeci priliku da nam kažu što ih muči, što ih brine, pomoći im da se na taj način im pomognemo da kad iznesu nama svoje brige, onda će se lakše i adaptirati. Jer ono što nas odrasle čini sigurnima, djecu puno još više čini sigurnima, to su predvidivost. Predvidivo što će im se dogoditi, jel? I da znaju zapravo što ih čeka, ali ne da ih plašimo što ih čeka, nego da im iskreno, otvoreno kažemo što ih čeka i na to da ih onda pripremimo. Kako reagirati u trenucima kada djeca dobiju lošiju ocjenu? To njih zasmeta. Da li im to prikazati kao nešto stvarno loše, da trebaju poraditi na tome ili to anulirati kao bit će bolje drugi put? Na koji način pristupiti? Pa ja mislim da je najgore djetetu koje se već i samo loše osjeća ili dobilo lošu ocjenu još doprinijeti svojim ponašanjem da se osjeća još lošije. Dakle, može se dogoditi da dijete nije učilo i da je zato dobilo lošu ocjenu. Može se dogoditi da je imalo loš dan, može se dogoditi da mu nastavnik nije dao ni dovoljno vremena da se snađe. Dakle, razne su situacije. Ali u svakom slučaju djetetu se može reći ok, sad si dobio lošu ocjenu, budemo naučili, budem ti pomogao da naučiš. Ako ti treba pomoć, reci mi i drugi put ćeš dobiti, ispravit ćeš. Dakle, moramo mu pokazati da vjerujemo njemu i da vjerujemo u njega. Dvije poruke djeci moraju ići.
vjerujem tebi i vjerujem u tebe. Ako idu poruke ne vjerujem ti, ili kad roditelji kažu, često sam čula roditelji da kažu, ma ti ćeš ispraviti. Čak nastavnici znaju kad kaže, pa nastavnica, ja ću to ispraviti, ti ćeš ispraviti. To je zapravo jedno emocionalno zlostavljajuće ponašanje. Kao što je emocionalno zlostavljajuće ponašanje ako kao roditelji uspoređujemo svoje dijete s drugom djecom, kad kažemo, pogledaj, sestra ti je uvijek bila odlikaša, vidi sebe. Dakle, to su usporedbe na štetu djeteta, to nije nešto što će pomoći zdravom razvoju naše djece. Ja ne osuđujem roditelje koji to rade, jer oni to rade u najboljoj namjeri. Oni ne žele svom djetetu dobro, ali zato su važne emisije poput ove, podizanje javne svijesti, određena edukacija roditelja kako se ponašati, jer, evo kažem, ja dugo radim s djecom i s roditeljima, nisam vidjela nijednog roditelja koji želi zlo svom djetetu. Ali, nažalost, vidjela sam puno roditelja koji jesu napravili zlo svom djetetu. Da, nesvjesno. Da, nekad svjesno, u većini slučajeva nesvjesno. Ma, u većini nesvjesno, da. Treba li učiti s djecom? Pa ja mislim da... Da to postane praksa, da dijete ne zna učiti samo. Ne, nikako da to postane praksa. Djecu treba naučiti kako učiti. Dakle, naravno da ćemo na početku škole s djecom učiti, da ih naučimo kako će učiti, ali nikako učiti s djecom ili umjesto djece u kasnijim razredima. Ja znam puno roditelja koji i u osnovne i u prvom, drugom, trećem, srednje uče s djecom. Dakle, djeci možemo pomoći, ali sjedat s njima, učiti svaki predmet, to nikako nije dobro. Dijete onda ne razvije radne navike, ne razvije odgovornost. Jer ono što je bit zapravo da dijete razvije, mi želimo da naša djeca razvije odgovornost i za svoje ponašanje i za svoj život. To nam je cilj odgoja. Nije nam cilj odgoja da mi umjesto njih sve radimo. Dakle, vrlo je bitno kakve poruke im šaljemo i kroz to. Je li učimo s njima ili ne učimo s njima. Kad završe od prvog do četvrtog, dakle imamo i mi i djeca jedan određeni stres početka školovanja, uopće prvi osnovne. Dakle, drugi dolazi, da anuliramo ove sve četiri godine koje su prošle, peti razred, i dolazi osmi. Kraj osmog razreda dijete treba odlučiti samo ili uz savjet gdje dalje. Dakle, prvi srednje je kao jedan novi početak života. Jedna velika tranzicija. Na koji način, pošto su to već možemo reći odrasle osobe od prvog do osmog su ipak velike godine prošle, na koji način pomoći im da nas hvate, to je već i pubertet nastupa, svi su im krivi, na koji način im pristupiti da smo im prijatelji, a ne neprijatelji, da nas tako razumiju? Jako teško će 14-godišnjak smatrati nas roditelje prijateljima, jer to je faza kad oni smatraju da mi odrasli ništa ne znamo, da život traje do 20. Bitna im je samo sadašnjost, bitno je hoće li ekipa njegova večeras biti u kafiću vanka. Dakle, kad s njima pričamo, joj, kad završiš fakultet, pa onda će ti biti bolje, to je nešto što uopće nema smisla na taj način s njima razgovarati, jer oni to ne čuju. To su obilježje adolescencije. Nisu naša djeca loša što tako razmišljaju, to su naprosto, je to normalni razvoj adolescenta. Ono što je važno je da ga uvažimo. Njima je zaista važno da im se pokazuje da se njihovo mišljenje uvažava. Znači, jako je važno razgovarati s njima što njih zanima. Gdje bi oni željeli ići? Mnoga djeca žele ići u određenu školu zato što idu njihovi prijatelji, ide njihova ekipa. To je isto razlog koji treba uvažiti. Ali opet s njima razgovarati, ok, ne možeš ići, nije dobro da ideš u matematičku, ako ti ne ide matematika, bit će ti lakše ako ideš u jezičnu, ako ti idu jezici. Dakle, razgovarati s djetetom, uvažiti njegovo mišljenje i opet kažem, dat mu priliku da kaže što njega muči, da kaže što ono želi. I opet se vraćam, ako smo uspostavili dobar kontakt i dobar odnos s djetetom u prvim godinama života, puno će nam lakše biti i ova faza u adolescencije, koju kad mene roditelji pitaju imali neki recept, nema tu recepta. Bitno je da znamo da su adolescenti takvi kakvi jesu, da su skloni rizičnim ponašanjima, da im je važna sadašnjost, da su egocentrični, da misle da su samo oni važni, da njihov svijet i njih nitko ne razumije, da misle da im se ništa ne može dogoditi, imaju takozvanu tineđersku neranjivost i zapravo ne žele pokazati nikakvu svoju slabost, ali ako smo uspostavili s njima dobar odnos i ako mi njih poznamo, onda ćemo zapravo znati kako im pristupiti i oni koliko god će misliti da smo mi stari i da mi ništa ne znamo, ipak će nam se povjeriti ako smo ovo prethodno dobro odradili u smislu dobro kontakta s djecom.
Postoji li tu u odnosu razlika između odnosa sa kćerkom i odnosa sa sinom? Kažu nekako muška djeca teže to u pubertetu razumiju što im želimo reći. Je li to se može uopće selektirati kao... Pa da, ja to ne bih dijelila po spolu, ja bih to ipak više dijelila po tome kakav smo odnos s djecom uspostavili, bez obzira je li se radi o muškom ili o ženskom djetetu. Naravno da dečki se često odgajaju na način ne smiješ pokazivati slabost, ne smiješ, dečki ne plaču, što isto zapravo mi ne vidim razloga zašto bi djecu mušku učili da ne plaču i da ne pokazuju emocije, da pače. Ja s djecom malom, muškom, puno radim da je u redu pokazivati sve emocije i tako je u redu da iako adolescent se boji neke srednje škole, ako misli da možda neće uspjeti u određenoj školi pa možda onda želi ići i u neku drugu koja mu je možda laganija, ali da mi podržavamo njegovo samopouzdanje, da radimo na njegovom samopoštovanju, ali kažem, teško ćemo to raditi sa 14-15 ako nismo to odradili prije. Ali ne bih vezala uz spol, više bih to ipak vezala uz to kakav odnos smo do sad razvili s adolescentom, bilo da se radi o muškom ili o ženskom djetetu. Evo, približavamo se i kraju današnjeg razgovora. Možemo li evo za kraj, što se tiče teme početka škole, je bilo prvi, drugi, peti, prvi srednje ili četvrti, čak srednje, neku poruku uputite roditeljima, kako i djeci, naravno, tim putem, kako dočekati ovaj ponedjeljak koji nam se bliži? Pa da, ja mislim da ga je jako važno dočekati relaksirano. Nikako da sad svi budemo napeti, da mislimo sad će nam se život promijeniti na gore. Naravno da će djeca sad morat ranije ići u krevet, to je roditeljska odluka, tu nema puno pregovora, posebno kod male djece. Naravno da će doći do nekih promjena, pa je možda dobro da prije tog ponedjeljka možda krenu ranije u krevet, da to ne bude baš odjednom u ponedjeljak, u nedjelju, ali da to bude relaksirano, da ne bude vezano uz napetost. Jesu li djeca trebala učiti tijekom ljeta? Barem pripremu neku pred školu ili je stvarno bilo ono neka se odmore pa neka. Neka se odmore. Eto, ja se nadam da ste se, dječice draga, i ovi tinejdžeri i svi lijepo odmorili. Evo, ponedjeljak je za dva dana. Sretan vam početak škole. Vama Gordana, hvala lijepa za ovu prigodu. Naravno, vidimo se mi za koji dan ponovno u programu Libertas televizije. Hvala vama. Doviđenja.